sigurno ljepše od more. Bez pretjerivanja. Orlovačko jezero. Jedno od najljepših sigurno jezera na planini Zelengore, kraj avgusta je, danas nije što još puno vedar dan, ali je temperatura topla i prijatnije se kupati nego na moru. A pogledajte samo prirodu okolo. Čista rijeka, čisti potoci, čista jezera, čist vazduh, prekrasna priroda, nevjerojatan ambijent. Dakle, mnogo je ljepše doći na Orlovačko jugo i ostala jezera Trnovačko na planini Zelengori, vjerujte mi, nego otići na more. Zato preporučujem svima koji žele negdje otići na odmor, a ova korona sputava puno kretanja. Jeste malo loši put, ali preko Čemernog krenete za Kalinovik i Ulog i svratite do Orlovačkog jezera, vjerujte mi, i do Zelengore nećete se pokajati. Ovakva priroda netaknuta i ovakve ljepote rijetko danas nije možete vidjeti u Europi. Inače, ovo se pripada Nacionalnom parku Sutjeska. I jedina je šteta što je put u lošem stanju, što još uvijek, nažalost, nije puno razvijen turizam. I nemate osim Katuna mjesta za smještaj, ali vjerujem da će se i to riješiti narednih godina.